Ovo je 6. dio video lekcija Upoznajmo Nuđ. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje Nuđ koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika, upravljano gramatikama. Postoji način kako provjeriti gramatiku i prije nego se primjeni na tekst. Ta mogućnost zove se contract. Kako biste vidjeli kako to funkcionira, otvorite gramatiku date.nog. Dakle, kliknite na File, Open Grammar, te u direktoriju Syntactic Analysis pronađite Date gramatiku. Kao što možete primijetiti, ova se gramatika sastoji od 20 podgrafova. Kada razvijate kompleksne gramatike, odnosno gramatike s ugrađenim grafovima koje namjeravate koristiti duže vrijeme ili ih dijeliti s drugima, uvijek koristite opciju Contract, jer vam je ona garancija da nikad nećete srušiti gramatiku bez da to primijetite. To je u stvari mjesto gdje možete unijeti niz primjera, riječi ili izraza koji moraju biti prepoznati gramatikom, ali i riječi ili izraza koji ne smiju biti prepoznati gramatikom. Prilikom pohranjivanja gramatike, Nuđ uvijek provjeri da su primjeri u Contract prozoru ispoštovani. Kako biste provjerili ovu gramatiku, unesite nekoliko valjanih oblika datuma u Contract, kojeg ćete otvoriti klikom na Grammar, Show Contract u glavnom izborniku. Ispod gramatike će se pojaviti novi prozor naziva Contract for Date. Dakle, provjerite da su valjani oblici datuma zaista i prepoznati, a oni nevaljani, primjerice Tuesday, February the 30th, klikom na gumb Check nisu prepoznati. Primijetite da nevaljani oblici datuma imaju za prefiks zvjezdicu, kako bi Nuđu bilo jasno da to ne smije biti prepoznato. Ako je nakon provjere sve u redu, unešeni primjeri će biti označeni zelenom bojom. Pazite na primjere ispisane crvenim slovima, jer je to znak da nešto nije u redu. Još jedan način provjere vaše gramatike, a to je korištenje mogućnosti prepoznavanja pogrešaka, odnosno debugger opcija. Iz glavnog izbornika odaberite Grammar, Debug. Ponovno će se ispod gramatike pojaviti novi prozor, ovaj puta naziva Debug Date. U uređivački okvir Enter Expression unesite tekst On the 3rd of June i kliknite gumb Debug. U području Path bi se trebao pojaviti zeleni tekst. Ako kliknete na taj tekst, odgovarajuća putanja će početi treperiti, pokazujući vam kojim dijelom gramatike je vaš tekst prepoznat. Zelena boja upućuje na to da je cijeli izraz prepoznat tom gramatikom. Međutim, to nije uvijek slučaj. Ponekad će samo dio vašeg izraza biti prepoznat. To ćete znati ukoliko je tekst u Path području ispisan plavom bojom. Primjerice, unesite frazu On Tuesday in Paris. Kliknite gumb Debug i odaberite prvu plavu liniju u Path području. Ako slijedite putanju unutar grafa, primijetit ćete da je prepoznat samo dio On Tuesday, dok dio in Paris nije prepoznat. Djelomično prepoznavanje je moguće samo kada je početak izraza prepoznat. Ako biste, na primjer, napisali In Paris on Tuesday, gramatika ne bi prepoznala nijedan dio izraza. Pokušajmo. Crveni tekst znači da vaš izraz uopće nije prepoznat. Ove dvije mogućnosti, Contract i Debug, će vam pomoći u otkrivanju sitnih propusta i zato su oni vaše prve stranice gdje trebate početi tražiti grešku.